Lijepi vam pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u novo izdanje emisije Kulturni razgovor. Kao i obično, kulturni razgovori propituju kulturu u svim njenim segmentima i uvijek, ali nastojimo baš uvijek staviti naglasak na onu kulturu života. Puno toga se tu može prožeti, no najvažnije je da pronađemo uvijek načina kako progovarati, kako unaprijediti, kako ukazati na sve ono što nas okružuje, a za što možda mislimo da i nije dio kulture, ali sigurno jest. U studiju Dubrovačke televizije večeras nam je jako draga gošća i prvi put je u emisiji Kulturni razgovor, stoga ću jako toplo pozdraviti Ivanu Mariju Vidović, našu pijanisticu, još puno toga o tome nešto kasnije. Dobar večer i dobro mi došli. Dobar večer i na početku neka odmah zahvalim Dubrovačkoj, posebno ovo Dubrovačkoj televiziji, jer vas rado pratim kad god sam u gradu i hvala što ste me pozvali. Ono pitanje koje nekako volim uputiti uvijek sugovornicima je najteže uvijek prvo. Sad je već upitnik poviše glave, ali kako ste nam? Ja sam dobro, meni je krasno, gdje god da se nalazim. Dobro, hvala vam na pitanju. To mi je drago čuti. Mogu li ja vas pita kako ste mi vi? Hvala, malo me ljudi pita, odlično. To je jako važno, uzajamnost. Tako je, u dobrome društvu krećemo i na ovu malu avanturu. Vjerujem, puno je tema koje bismo se mogli i kojeg ćemo se pokušati dotaknuti. 25 minuta je iznimno mali okvir, ali pokušat ćemo mi dogovoriti neke sastanke i u budućnosti. Čitava vječnost. Čitava vječnost. Kad sam rekla da ste pijanistica, to je naravno ono osnovno kako se vi deklarirate. Međutim, puno toga sam pronašla tu. I pjesnikinja, i ambasadorica za talijansku kulturu u Hrvatskoj, osnivačica, umjetnička direktorica Epidaurus festivala koji ove godine ima adolescentske godine, 14 godina. To su one turbulentne, rekli bismo. Nadamo se da se neće to reflektirati na festival u negativnom smislu. Kažu humanistica, poliglotkinja, bez ikakvih materijalnih interesa. Sam li što propustila? Oh, dobro je da imam bluzu. A mislite refleksiju? Crvenu, pa da se malo u simbiozu i moj ten. Hvala vam lijepo na svim ovim prekrasnim. Evo, trudim se stvarno svaki dan. Pa ja mislim da biti iz ovog grada uopće je jedan totalni promašaj. Biti drugačiji nego nešto lijepo i u skladu s njim. Znači, u simbiozi sa ovim, ja mislim, najljepšim, jednim od najljepših uopće podneblja što postoje. Puno je tih kontinenata sad već za mnom, što i avanturiste, a što naravno moga divnoga posla. I fali mi još Afrika i rekla sam Australija daleka, a ovo drugo, i ja moram priznat da svim tim kontinentima ovakav kutak se teško nađe, barem ga ja još nisam našla. Svega lijepoga sam vidjela i uživala i učila puno, ali Dubrovnik je... Kad ste rekli odmah onaj tko je iz ovoga grada, grada kulture, bez obzira što nema i službe na tu, ajmo reći, titulu, ali on nama jest grad kulture, i ova emisija Kulturni razgovor, nekako očekivano vjerojatno i pitanje kako poimamo tu kulturu. Ja sam u najavi rekla prvenstveno tu kulturu života u koju puno toga možemo smjestiti. Zaboravimo u stvari koliko je ona neizmjerno važna, koliko u stvari ona identificira nas naprama vanka. Kako je vi poimate, kako ste tijekom godina svog sazrijevanja, što umjetničkog naravno, što onoga što potičete iz grada, vidjeli, doživjeli, proživjeli kulturu? Baštinimo li mi nju baš onako kako bi trebali? Generalno govoreći, ne baš. Ali pojedinci su oni koji vas da spase svijet. Da. Mislim da je i općenito, iako se neko utapa u ovom prekrasnom našem moru, samo će jedan ili dvoje skočiti da ga spase. Znači, vas da on je pojedinac, doslovno, ako to ne može spasiti situaciju, iz ovoga grada biti i ne biti kulturan, mislim da je opet promašaj. Stvarno je prvo čast biti Dubrovčanin i to svugdje istaknut, Dubrovkinja u ovom smislu, i kroz glazbu i kroz svaki medij koji me, eto, u životu Bog mi je dao da kroz njega izrazim ono što osjećam. Ne govorim da sam Bogom dana, jer učim i dalje, i to će se jednog dana pokazati što sam ostavila, što,
što će još biti i napisano i osvirano, ali najljepši osjećaj za mene kad u biografiji piše Dubrovnik, Croatia, Kroacija ili Kroacija. Jer onda stvarno onako srce zakuca i ako ima malo niži tlak, odmah mi se malo podigne, tako da jako dobro na mene djeluje. On mora to što češće čitati i slušati. Jako lijepo i neka je što češće jer je zdravo, jer je, a sve što je zdravo je i dobro. Samo iz dobrote zdravlje proizlazi, iz dobrih stvari. Naš grad mora nama biti ne samo odskočna daska, kao što je u mom primjeru da piše Dubrovnik pa da sam zato se osjećam posebna, nego nam i nas same dovoditi u preispitivanje svakodnevno da li postupamo primjereno prema onomu što opravdava naš grad. Što je naš grad? Naš grad je totalni sklad. Totalni sklad. To je jedna simbioza podneblja dobrog čovjeka, zdravog čovjeka, zdravoga uma, dobroga odgoja kućnog i onda poslije toga obrazovnog. Ovdje su ovo skladno rekli, moram priznati, zatekli ste me u trenutku. Mislim da nema kvalitetne kuće zgrađene na lošoj bazi. Tako je. Profundače je svaki, ne treba niti potres. Znači, ako smo doma dobili prvu ljubav, zato nije ono, ona stara jedna korta prima korti što se u gradu govorilo, nije samo u smislu niti imućnom, niti škole obrazovanja, nego je i kultura srca važna. Jer ta kultura srca, ta mekoća srca, ne može biti u zagrljaju sa drskim, agresivnim srcima. A to je ono što nama naš grad dava. Tu je jedan problem jedino jedne, hajmo reći, da nismo u korak svi. Nismo svi u korak. Da li svi prepoznavamo to što nama grad daje? I da li su svi ljudi koji se nalaze, čak ovdje govorim i također i onima koji u javnom dobru djeluju, da li su u korak sa ljepotom grada i ono što grad nudi? On nas stvarno zadužuje. Možda uslijed ove silne brzine, kažem, i strahovitog tempa života u trenutku i zaboravljaju, vjerojatno je to tako. I amo reći sigurno da je to opravdanje. Ivana, zašto, da se vratimo onome pijanistica, zašto glazba? Ja znam sebi objasniti zašto glazba, ali recite mi vi. A ljubav je to jedna strašna, još od malih. Od malih nogu, doma. Obitelj. Majka, naravno, vjerojatno je mnogi znaju ko ovo sluša. Onaj ko ne, od samoga početka i ođe. Hodila je u školu do zadnjega momenta i ja skupa s njom. Znači, ja govorim da sam se počela obrazovati puno prije nego što sam prohodala, a i puno što sam, prije nego što sam prohodala sam počela plivati. Tako da je more jedna stvar koja mi strašno fali svugdje. Studirala sam u Ljubljani i to mi je bilo strašni manjak da nema, da do mora ima jedno dvije, tri ure i da do grada moram čekati. Tako. Znači, uvijek mi fali taj odnos nas sa morem koji nas uči puno. More je život i glazba isto tako, sa svojim turbulencijama, sa svojim jednim teškim putom kojega treba izdržati trnovito. Per aspera ad astra, trnovit je to put da se dođe do zvijezda, a zvijezda što je zvijezda? Zapravo da si kontenat. Jeste li vi zadovoljni sa onim što ste do sada postignuli, a postignuli se jako puno toga? Nerijetko svjedočimo brojnim informacijama koje nam dolaze o vašim putovanjima, o vašim nastupima, o vašim edukacijama. Dakle, i sami ste rekli što je preostala Afrika i Australija. Dakle, prošli ste, tako reći, čitav svijet i vjerujem na sasvim dostojanstven način i dostojan ovoga skladnog grada predstavili sve ono kako vi zamišljate i glazbu i sebe i grad. Jeste li zadovoljni i možete li usporediti, dakle, to što ste možda vani na drugim područjima upoznali, spoznali i dotakli se upravo sa ovim ovdje? Ovako, kontenta sam jako. Kontenta sam s malo jer sam skromnije prirode jer smatram da nas čeka još puno.
kao mene, tako i naš grad, našu zemlju, naš svijet, prelijepi sve. To znači, ali sam zahvalna. Zahvalna sam Bogu za sve što sam do sad učinila i stoga, zbog toga, vrlo zadovoljna. Ali naravno da ujutro kad se probudim, idem u borbu dalje. I ti horizonti, pa nema im kraja. I u tomu je ljepota. Naravno, ta beskonačnost u umjetnosti, u svijetu umjetnosti, kad nikad nisi kontenta do kraja. I upravo to, možda sam bila jedno dva ili tri puta zadovoljna sa odsviranim, napisanim, ne znam. Meni je drago vidjeti da su drugi kontenti i kad se dignem s pijana, moram Dubrovački, govorio o Dubrovačka televizija. Tako dozvolite je. Mi. Ne dozvolite, nego to moram. Bi trebalo biti pod mus. Moram. Jednostavno prizivlje. Drago mi je vidjeti kontenta lica. Smatram da svaki umjetnik, umjetnost kao vještina s kojom se ipak neko rodi, znači ako je volimo, ali moramo imati još jednu vještinu. Vještina pred publiku. Umjetnik sam za sebe, publika i umjetnost, taj trokut s kojim se cirkulira jedna izuzetno dobra energija. Ako nije energija dobra, niti ima što od umjetničkog dijela, niti je umjetnik zadovoljan, to je kontenat, niti je publika kontenta, jer na kraju krajeva uopće poruku neće primiti. Stvara se jedan zid, zato je jako važno gajiti prvenstveno tu kulturu srca, jednu nježnost, blagost, koja mora biti sinhronizirana sa odgojem, vještinama koje nam je, Božjim darovima koje smo i prepoznati, i to je jedna Božja milost, prepoznati da nešto imamo. Tako je. Da, ja imam ritam od samoga početka. Majka je govorila da sam se drmala i da bi se jedino tako ušikala. Jer da bi se toliko drmala na ritmove i kad bi se ubrzavalo, da bi toliko se ubrzavala i ja, a nisam mogla još da bi to ni na nogama stati. Tako da je jako simpatično da bi se tako premorila. Čak je par puta u nekoliko navrata došla do upaljenja mišića. Eto, toliko o glazbi. Mislim, moramo prepoznat da to volimo i da to želimo činiti. Mi smo mogli na bolji mogući način doći već do našeg kratkog predaha. U drugom dijelu ćemo se nekako usmjeriti na neke konkretne projekte koji se dotiču baš vas. Baš me zanima, obzirom da evo pred nama je to jedno lijepo i lijepa brojka održavanja festivala, pa ćemo čuti što nam se priprema. No idemo na jedan mali kratki predah. Poštovani gledatelji, svakako ostanite uz Kulturne razgovore. Uskoro smo natrag. Ponovno smo natrag, poštovani gledatelji, emisija Kulturni razgovor i večerašnja vaša i naša gošća Ivana Marija Vidović, rekli smo pijanistica, ali još puno, puno toga, no da ne bismo na to izgubili vrijeme, sve se to kroz naš razgovor Ivana proteže, rekli smo u drugom dijelu idemo konkretno u jedan festival, u nešto što biste mogli nazvati svojim djetetom, slobodno, jer ste na neki način, u stvari jeste, osnivačica Epidaurus festivala. O čemu je riječ, koliko mu je ove godine godina i što nas očekuje? Epidaurus festival, jedno ogromno poglavlje, lijepo ste rekli, hvala vam, dijete sa punih 14 godina, znači ulazimo u, kako ste rekli, turbulentne adolescenske godine, pufice. Ali ovako ću reći, divno je, ja bi, dijete, ok, ali ja bi rekla jedna kuća sa 14 katova. Ljudi moć gledaju kroz koliku ću kuću, koliko ću auto, koliko ću ovo, ono, neke kapute skupe ovo. A ja sam sretna da sam uspjela zgraditi, iako skoro svake godine ima neki osjećaj kao da ponovno od temelja krećem, pa prvi pijan, drugi, ali da dođem do četak. Ali da na neki način. Tako je, i onda se to nas, ali je divno vidjeti radost. Sjećam se prizivljen moju profesoricu, a i moju majku, često su govorili da etimologija riječi rad baš dolazi od radosti, što je lijepo za povezat. U ovom slučaju da, zato što nije to ni malo lako. Ostvariti festival na samom kraju, jugu, ne bih rekla kraju, ja bih rekla da su Konavle početak, Hrvatske je jako teško. Pogotovo je bilo to teško 1997. kad sam ovako rekla, tamo sam rasla sa mojim nonom,
Moja nona je Cavtajka, iz Kazilari obitelji, 1300 i neka godina kuća, vrlo stara obitelj, s Bukovčevima su prijateljevali. I tako da sve to skupa je mene u djetinjstvu prožimalo, oblikovalo, formiralo. Voljela sam boraviti sate tamo uz njih i čuti sve te lijepe priče. I ovako sam nekako u sebi razmišljala, ako mi stvarno ovo uspije, ovaj plan, da ja nešto prosviram. I hvala svima koji su me u tome bodrili i hvala i onima koji su me inspirirali i koji me nisu inspirirali. Jer smatram da nam treba jedno i drugo za isplivat van i za formirat se i naći svoj put. Cavtat je ogromna ljubav. Jedno gnjezdo, kako ga je lijepo Vlaho Bukovac nazvao, moje gnjezdo. Mislim da više ne trebam trošiti riječi jer svi mi znamo što je cavtat. Taj oblik zagrljaja. Tako je. Koji uvijek tako spremno čeka sve one koji ga vole. Ja sam to započela tako, iz nekakvog hobija. Ajmo probat, ajmo nešto učinit. Zašto bi samo Dubrovnik, zašto ne bi Cavtat imao svoje? Naišla sam na prekrasni odaziv. Tu svakako moram spomenuti sada stugom mi je reći ovo načelnika Kordu pokojnoga, koji je odmah rekao i nekako prepoznao taj silni entuzijazam s kojim sam mu predočila stvar. Započelo je i do dana današnjega prate me u stopu, žele. Meni je najvažnije vidjeti da oni žele da taj festival postoji. Jer u onom trenutku kad shvatim, bilo je tu ljudi koji su napisali što će taj festival, Dubrovnik ima, zašto ovo, ali su me još gore potaknuli, odnosno gore, bolje potaknuli, jer sam se još sam jače nekako shvatila da to treba. Još sam više žuđela da to i čeznula da to stvorim. I kad nekako danas pogledam unatrag, bilo je tu momenata umora, velikog iscrpljenja. Mislim da bi trebala se kultura općenito u Hrvatskoj više poštovati, više se odvajati sredstava za nju i prije, nešto prije da možemo planirati na bolji način. Ali opet se sada nadovezujem, ja sam ipak učila iz primjera, iz nekog primjera gdje sam ja odrasla. I vas da se moram zahvaliti tijelu kao što je Umjetnička škola Luke Sorkočević, koja je silne prilike nama davala i dava danas. Znači, umjetnička škola koja te formira, osim što doma dobiješ što dobiješ. I od Boga, naravno. Onda isto tako i orkestar. Ne smijemo zaboraviti orkestar. To tijelo koje nam uvijek daje prigodu nastupati. Kad sam 12 godina imala i prvi put sjela pred orkestar, naravno da danas mi se je nositi s nekim poteškoćama u kulturi puno lakše, odnosno nije lakše, uvijek je to teško iz početka, ali znam kako ću se s tim. Kako se postaviti i uhvatiti kako ću u koštac, se nositi, kako ću se nositi. Tako zahvaljujem i ovim putem svim tim tijelima i dalje ohrabljujem da dalje mlade usmjeravaju i tako se iz toga svega rodila i proizašla je ideja i evo danas brojimo 14. godinu, idemo iz početka i idemo dalje. I Cavtat, baš kao što i Dubrovnik, evo kad smo već kod Epidaurus festivala, ima ono što volimo reći ambijentalne pozornice. Dakle, uistinu pogotovo u određenom razdoblju kroz godinu, a možemo reći da nam je nebo blagonaklono, pada veliki dio godine, uistinu možemo biti na tako divnim prostorima. Vjerujem da je vama to isto bila olakotna stvar kada ste planirali, jer uistinu ambijent gdje se tako nešto odvija je iznimno važan. Ma kako ne, ljudi i ambijent. Nedavno sam bila u Litvi predsjednicom žirija međunarodnog natjecanja koje me oduševilo, o tom u drugi put, ali samo znam da me spopala čast da održim govor pred nekih 2000 ljudi i svim pobjednicima od 5. godine do 25. znači kandidati koji su velebno svirali, nešto veličanstveno. I smatrala sam da moram reći sljedeće. Pitaju me često, gdje god dođem, koje mi je najdraže mjesto na svijetu i očekivaju da ću vas odgovoriti, ma naravno, pa srce lupa, uvijek tamo gdje je doma. Ali je isto tako i istina da je najljepše mjesto na svijetu tamo gdje su dobri ljudi, gdje su te prihvatili, gdje su te podržali i gdje si imao prelijepe emocije, gdje su ti dozvolili da emocije izraziš. Opet se vraćamo na kulturu, oplemenjivanje. Kultura i znači oplemeniti, obogatiti, ne samo sebe.
kolere, latinska riječ, ali oplemenjivati, obogatiti, unaprijediti, prihvatiti, ali se i prilagoditi. Uvažiti, uvažiti nekoga. I smatram, i to sam im rekla i nastao je ogromni aplauz. Vidjela sam da su prepoznali tu moju radost što sam tu. Rekla sam, moje najdraže mjesto na svijetu je tamo gdje su divni ljudi, a to ste mi učinili u ovih 10 dana. Da mi i ovo postane jedno od najdražih mjesta. I smatram da je Cavtat takav. A on nas prirodno već čeka u Zagrljaju. Yes. Nije potrebno uopće ništa. Samo mu je potrebno možda dati ono što ono nama nudi. To mjesto. A to je samo ljepota i ljubav. Nekako mi se čini da će i ova, iako kako ste rekli, pufica je li godina, jako zgodno, mogli biste ovo uzeti kao onaj radni naslov. Ne znam koliko ću privući s tim, ali je simpatično. Pa slušajte, zainteresirat ćete sigurno. Sve je to angro ipak dio našeg rasta. Naravno, naravno. Vjerujem da će biti opet jako lijepo. U jednom trenutku ste rekli i zahvali ste umjetničkoj školi Luke Svrkočevića koja je po nekom mom slobodnom promišljanju rasadnik takvih božanstvenih talenata, toliko divne mladosti je proizašlo i divnih nadaranih mladih ljudi koji su pošli u svijet i pronijeli i grad i kulturu na najljepši mogući način. A nimalo lak zadatak. Nimalo lak, pogotovo s ovim što ste vi rekli, trebalo bi puno više ulagati i pružiti kako bi se to naravno vratilo na najbolji mogući način. I onda poslije to prihvatiti, znat vrednovati i poštovati. To je ona jedna uzajamna, ajmo reći, yin-yang ili ajmo reći neka energija koja mladomu se da, mladi vraća i primamo onda, onda primamo. To je i orkestar naravno, tu je jedna duga još priča o tome što sve nude i Dubrovačke ljetne igre. Tako je. Ne mogu nikako reći da sam bila radosna kad sam u Zagrebu pročitala da su Dubrovačke ljetne igre u Zagrebu. Ne mogu se s tim složiti. Ne znam što je to. Što to uopće znači? Jer one imaju svoj brand. Ako neko hoće doživjeti Dubrovačke ljetne igre, doći će u Dubrovnik. Smatram da se moraju zvati Zagrebačke Dubrovačke ljetne igre ili nekako tako. Tako da te stvari ne razumijem, samo se ne smijemo zanositi samo novcem. To je pogubno za sve, a pogotovo za kulturu. Meni je žao što moram spomenuti, ali moram. Kako nam se jako bliži kraj emisije, ja sam rekla da je ovo, čini mi se, prvi u nizu razgovora, jer imamo o puno toga razgovarati na puno detaljniji način i možda sa detaljnijim pristupom. Ipak spomenuli ste i orkestar koji, ako se ne varam, ove godine obilježava 95 godina svoga postojanja. Igre su obilježile prošle godine 70. To su stvarno impozantne brojke. I malih 14 pupica će doći. Sanremo 70, slažem se. Jako vam, baš vam hvala na tome. Čudesno. Međutim, vi ste spomenuli orkestar. Evo, kratko, ako možemo, upravo orkestar, rekli ste, bilo vam je jako važno nastupiti i prilika koju je pružio orkestar i vama i brojnim mladim ljudima. I u ovoj godini orkestar je odlučio upravo svoje soliste istaknuti. Tako da, evo, možda promišljanje uz puno festivala koje Dubrovački simfonijski orkestar organizira. Ako možete kratko se osvrnuti, evo, sa vaše točke gledišta, je li moguće upravo toliko festivala održati? Jako puno je to nastupa kroz godinu, kvalitetno, sa dobrim programom, sa dobrim solistima, dirigentima. Možda je malo. Znate, uvijek, iako to je moje gledanje, ja moram se tu ograditi, ovo je samo moje gledanje. A moje gledanje je takvo da je bolje manje i jako kvalitetno i lijepo nego previše, pa da onda čovjek postaje negdje. Eto, tako da prokisne i barka kad se napuni s previše mora i vode, naravno, ili će početi, neće više biti lijepa kao što. Tako Dubrovnik smatram kao jednom lađom prepunom ljepote. I smatram da je nikako ne bi trebali ugušiti, utopiti, nego tu našu lađu čuvati, osposobiti je i pustiti je, lansirati je u svijet među mlade, pronositi lijepo, ali možda s malo manje, čisto onako iz estetskog jednog. Ali opet, naravno, govorim, to je moje mišljenje. Naravno, tu će i akademija o kojoj je riječ. Područni odjel, mogućnost otvaranja u našem gradu velika bi mogla biti to stvar. Evo ovako, otvaranje, da, ponovno,
odnosno revitaliziranje nečeg što je što 68. otvoreno i svaka čast našemu velikom prijatelju pokojnomu isto, velikani sve. I maestro Dražinić, i maestro Nanut, čija je to ideja i bila da Dubrovnik ima svoju akademiju. Ma to je uopće, suludo uopće dovoditi u pitanje što će Dubrovniku akademija, što će Dubrovniku koncertna dvorana. O tome, ja se naježim, moram priznati. Duge priče, mogli bi ura i ura, yes. Što se reče, ali dobro se dotaknuti. Malo smo bacili. Svako malo makar ovako, malo, malo ovako jednoga, papra, eto, papra. Pa možda donekle i dobro, kanjele. Kanjela bi bila draža, naravno, nego papar, ali neka ovo stoji, netko će čuti. Jako, mislim da je jako bitno, Dubrovnik mora imati svoju akademiju, koju je uvijek imao. Škola slavi 90 godina, orkestar 95. Zahvalna sam svima jer ono što danas jesmo u ovomu što ja radim, vjerojatno i u drugim segmentima što Dubrovnik njeguje i što može dati, a puno može dati, naravno zahvalna sam svima što su mi uopće dali taj launch, barku su gurnuli. I tako da, a opet i mi moramo biti oni koji ćemo prepoznati, to je tam isto Božja, imati tu sposobnost, milost Božja da prepoznamo što imamo i što možemo. I gdje možemo smo. Puno. Možemo puno. Ivana, za ovu priliku hvala vam lijepa. Reći ću vam hvala što ste se odazvali, što ste nam bili gošćom i vjerujem da ovo nije posljednji susret. Ovo je početak kao u filmu jednog lijepog prijateljstva. Pa tako je, pa i kako što Dubrovnik nema kraj, tako ni mi u razgovoru. A ja bih se htjela ovom prilikom vama zahvaliti. Osim što sam vas pitala kako ste, želja mi je i zahvaliti vam što uopće njegujete kulturu kao spiritus movens, ali i hrana, organska hrana grada kulturnoga je i kultura baza za sve što gradimo. I hvala vam što ove razgovore njegujete, što ih organizirate, što ste me pozvali, što ste mi dali priliku i samo naprijed. Hvala vam lijepa, do neke nove prigode. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste i ovoga puta odabrali biti uz nas do nekog novog, uvijek i samo kulturnog povoda. Srdačan pozdrav!